Hvala lijepo gospođo predsjedavajuća. Želim naravno odmah na početku podržati izvještaj svoje kolegice gospođe Kalas. Uvjeren da je ona uočivši ovaj apsurd u svom izvještaju da imamo zajednički carinski zakonik, ali da istovremeno svaka država sama sankcionira prekršitelje, odnosno ima svoje sankcije, 28 različitih zakonodavstava po tom pitanju. Definitivno sam siguran da je upravo jedinstveno carinsko tržište i taj dio veliki uspjeh Europske unije i po tome je prepoznata. Zato maksimalno to podržavam. Ali ono što želim dodatno naglasiti, što naravno u ovom izvještaju nije vidljivo, je potreba da pokušavamo prevladati probleme s kojima ćemo se suočavati sa proširenjem Europske unije na jugoistoku Europe. Dakle, ja pozivam da se možda uključi i to u izvještaj i da se razgovara o tome kako pregovarati sa zemljama koje će ući u Europsku uniju za 5, 7, 10 godina i da se u tim pregovorima pokuša također učiniti sve da nemamo dodatne muke po pitanju različitosti zakonodavstava.